petak je održana sjednica Skupštine nogometnog kluba Široki Brijeg na kojoj je klub dobio novo vodstvo. Za novog direktora izabran je Karlo Ljubić. Čast mi je privilegija stajati pred vama, pred javnosti i da iznesemo naše ciljeve i planove za budućnost. Ajmo reći, prvi korak koji ćemo raditi je financijska stabilizacija kluba, gdje će napraviti analiza, pregled postojećeg stanja, identifikacija, uzroci, iskoristit ćemo lokalnu zajednicu za podršku klubu. Drugi korak je da poboljšamo organizacijsku strukturu, da dovedemo dva člana nove uprave. Ko će to biti, još se ne zna, pregovori se rade. Mislim da će biti osvježenja u javnosti. Napravit ćemo tu profesionalizaciju, uvest ćemo jasne procedure i odgovornosti unutar kluba, jasnu viziju i strategiju, razviti dugoročne planove koji uključuju sportske, financijske i marketinške ciljeve. Tako da imamo tri usvojena odbora koja ćemo aktivno angažirati u rad kluba. To su svi ljudi koji vole klub i koji žele raditi pro bono u klubu, tako da zašto to ne bi iskoristili. Evo. Na pitanje koja je razlika u dosadašnjem načinu vođenja kluba i onom koji će biti u budućnosti, odgovorio je predsjednik Skupštine Dario Knezović. Poštovani i uvaženi prijatelji, predstavnici sedme sile, sve vas skupa pozdravljam. Evo, iza nas je redovita sjednica Skupštine nogometnog kluba Široki Brijeg. Zadnjih dana u javnosti se dosta pisalo, špekuliralo o istoj. Ja ću vam odmah u uvodu kazati da je večerašnja skupština prošla zaista u jednom odličnom tonu. Bila je koncizna i sve odluke donešene su jednoglasno. To dovoljno govori o snazi nogometnog kluba Široki Brijeg, bez obzira na trenutačnu situaciju u kojoj se nalazi, bilo rezultatski, financijski ili kadrovski. Zadnjih dana, evo, možda i mjeseci, pojavila se jedna skupina ljudi koja je i sada uz klub, ali su odlučili odlučnije kako u financijskom dijelu, tako i kadrovskom, ući u nogometni klub Široki Brijeg, i rezultat takve ideje je večerašnja redovita sjednica nogometnog kluba Široki Brijeg, na kojoj smo između ostalog usvojili novi statut nogometnog kluba Široki Brijeg. A što znači, odnosno što podrazumijeva novi statut? Reći ću nekoliko najbitnijih stvari, a to je u samoj organizaciji kluba, koja je imala do sada upravni odbor koji se sastoji od 17 članova, i zbog broja članova jednostavno dolazili smo u situaciju da smo na granici kvoruma, obimno tijelo i tako dalje, i odluka tih ljudi je da u tom dijelu izmijenimo statut, da dosadašnji upravni odbor bude nadzorni odbor od 7 članova, gdje je predstavnici 5 gospodarskih društava, to jest privatnih tvrtki, i uz njih 5, tu su 4. Četiri, jedan je ispred udruge navijača i 2 člana su aktualni gradonačelnik Širokog Brijega, gospodin Ivo Pavković, i predsjednik vlade županije Zapadno-Hercegovačke, gospodin Predrag Kožu. Predrag Čović, ispričavam se. Dakle, to je zaista jedan tim koji će, nadamo se, sa velikim uspjehom povesti nogometni klub Široki Brijeg ka boljem sutra i vratiti nogometni klub Široki Brijeg na mjesto kojemu pripada, to je sam vrh bosansko-hercegovačkog nogometa. Još jedna bitna stvar kada je u pitanju statut. Novi statut predviđa
upravu kluba. Na čelu uprave je predsjednik uprave, to jest direktor kluba, i po novom statutu uprava predviđa maksimalno 4 člana. Mi smo večeras kao najviše tijelo kluba Skupština imenovali novog direktora, to jest predsjednika uprave, a on će zajedno sa ljudima iz nadzornog odbora odabrati najbolji tim za dobrobit Širokog Brijega. Hoće li to biti sportski direktor, tajnik, čovjek koji će biti zadužen za financije, opće pravne poslove i tako dalje, o tom potom. Dakle, maksimalno do 4 člana će brojati nova uprava na čelu koje će biti gospodin Karlo Ljubić. Evo, to je što se tiče same večerašnje skupštine, odnosno prijedloga novog statuta Širokog Brijega. Jedan od prvih poteza novog rukovodstva biti će izbor sportskog direktora. Tako je, klub je u potrazi za novim sportskim direktorom i isto tako u potrazi za novim direktorom omladinskog pogona. Pretpostavljam da će njih dvojica vjerojatno biti ostala dva člana uprave kluba zajedno sa direktorom, on će činiti upravu kluba, evo biti. Ostaje još jedno mjesto upražnjeno za četvrtu poziciju, to se još trenutno ne zna tko će biti. Nakon imenovanja sportskog direktora, plan je u zimskom prijelaznom roku dovesti 4 do 5 vrhunskih pojačanja, kako bi na proljeće, što je osnovni cilj, prebrodili bilo kakve primisli oko ostanka, ali i kako bi u narednoj natjecateljskoj sezoni mogli napasti sam vrh BH nogometa. Htjeli, ne htjeli, sve ovo što se događa, ova, ja ću kazati, odmah u startu pozitivna priča oko nogometnog kluba Široki Brijeg je utjecala kako na ljude kojima ovaj klub puno znači, tako i slačionicu i sve sfere kada je u pitanju nogometni klub Široki Brijeg. Ja svima, a poglavito vjernim navijačima koji žive ovaj klub, mogu poslati poruku. Za nogometni klub Široki Brijeg uvjeren sam dolaze bolji dani, jer rekao sam, ovo su ljudi od formata koji su se potvrdili kako u svom poslu, bilo da je riječ o gospodarstvenicima koji prednjače na pozornici kada je taj segment društva u pitanju u federaciji, a samim time i šire, tako da i ljudi koji su uključeni iz vrha politike sigurno da će na najbolji način pridonijeti boljitku nogometnog kluba Široki Brijeg. I ono najbitnije što mogu kazati, da su ovi ljudi koji su već sada uz klub odlučili ući ozbiljnije kako financijski, tako i kadrovski. Karlo je u svom uvodnom izlaganju se dotakao i tih stvari, a ja ću kazati da se užurbano radi na dovođenju sportskog direktora, koji bi u ovo kratko vrijeme snimio situaciju, krvnu sliku nogometnog kluba Široki Brijeg, kada je u pitanju igrački kadar, roster i tomu slično, i da u što skorije vrijeme reagiramo, jer ljudi koje sam spomenuo, ja ću pročitati, dakle, imena: Ivo Pavković, gradonačelnik, Predrag Čović, predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, te ljudi koji predvode ozbiljne tvrtke, ne samo za Široki Brijeg, i već i šire, Ante Musa ispred Feala, zatim Ante Knezović ispred tvrtke Vvin, Ivan Sopta ispred tvrtke E-Form i Dario Tomić ispred tvrtke TT Kabeli. Dakle, samim tim, znači, ljudi nastoje maksimalno ozbiljno, kako zbog svoga rejtinga u svojim tvrtkama, tako i kao članovi, odnosno članovi nadzornog odbora nogometnog kluba Široki Brijeg, na najozbiljniji način prionit poslu i vratiti Široki Brijeg, rekao sam, tamo gdje mu je mjesto, a to je sami vrh bosansko-hercegovačkog nogometa. I nakon imenovanja sportskog direktora, na njegovu preporuku i jasno uz konzultacijama sa ovim ljudima, plan je u zimskoj pauzi dovesti 4-5 ne akvizicija, prinova, već top pojačanja, kako bi na proljeće, što je osnovni cilj, prebroditi i bilo kakve primisli oko opstanka, a ako Bog da, u narednoj natjecateljskoj sezoni napasti sam vrh bosansko-hercegovačkog nogometa.
to je splet okolnosti, karta sportska je se promijenila, nažalost, neću reći na štetu našeg kluba, ali sigurno da nogometni klub Široki Brijeg nema rejting kakav imao godinama unatrag i ja se nadam da i u tom dijelu ćemo napraviti jedan zaokret. Evo, za one koji ne znaju, uskoro nas očekuju i izbori za tijela kako na razini županije, federacije, tako i za izvršni odbor Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Jasno da će Široki Brijeg kao još uvijek vodeći kolektiv, kako zbog svoje povijesti, imidža, brenda i na kraju krajeva rezultata koji se sigurno ne smijemo i nećemo postidjeti, će imati kandidata za sve razine, a poglavito za člana izvršnog odbora Nogometnog saveza BiH za jednu prebitnu poziciju upravo iz ovog razloga o kojoj si ti, kolega Karadžić, ukazao. Dakle, da vratimo Široki Brijeg tamo na mjesto koje mu pripada. S obzirom na sve ove uspjehe od zadnjih 25-30 godina na ovamo. U trenutku zaključivanja ovog priloga Široki očekuje utakmica protiv Veleža u Vrapčićima, koja se igra u subotu od 20:45, u koju Široki ulazi kao šestoplasirana momčad Premijer lige Bosne i Hercegovine.